Neobični simptomi pojavili su se i kod glazbenika Igora. Drhtavica, znojenje preko noći i lagano povišena temperatura, slabost generalno. I to je bilo nekakav znak kad sam ja se pokrenuo i onda smo dosta lutali po raznim odjelima u bolnici. Zašto baš ja? Bilo je prvo Igorovo pitanje nakon dijagnoze. Nakon toga krenula su mnoga druga pitanja. Nije ti sve jedno, razmišljaj. Naravno, Google je najgori tad, neprijatelj zapravo, jer naravno da uvijek ove najgore prognoze se pojave odmah prve. Tako da sam ja odmah naišao na to da je to zloćudan tumor, što je svakako, to je točno. I da je, ne znam, preživljavanje 2 godine. To je bio prvi podatak na koji sam naišao. Međutim, to je totalna laž, jer doista u tom barem segmentu je medicina strahovito napredovala u zadnjih 10 godina pogotovo. Ustanovljen mu je Hodgkin, rak limfoma, krenuo je tada u borbu koja je trajala 4-5 mjeseci. Od prve terapije tamo negdje u 6. mjesecu, završilo je u 11. 2020. godine. I od 12. mjeseca zapravo od pregleda je ustanovljena moja remisija bolesti, takozvana, jel? Koja zapravo traje do sada, nadam se da će tako i ostati zauvijek. Smatra se da do 5 godina remisije, da je to zapravo izlječenje. Prvi, ajmo reći, korak, a nakon 10 godina gotovo potpuno. Jel? Bolest je to srodna leukemiji o kojoj se posebno progovara 4. rujna na dan leukemije. Povodom toga članovi Osječke podružnice Hrvatske udruge leukemije i limfoma i dodatno su educirali građane o bolesti od koje dnevno u svijetu oboli više od 437 tisuća ljudi. Jel znate što je leukemija? Da. Što nam je to, kako bi opisali možda? Rak krvi. Da. Što? Bolest krvnih stanica. Znamo da je bolest manje više ne izlječiva nego izlječiva. Zavisi u kojem stadiju. Znam, uglavnom, poznato mi je. Svjetski dan leukemije je bitan datum zato da se bolesnici što prije jave liječniku radi što bržeg otkrivanja bolesti, postavljanja dijagnoze i uspješnog liječenja. Tome je i cilj, znači, promidžba ovog 9. mjeseca u kojem su, znači, vrlo važni datumi za bolesti krvi i krvotvornih organa. Više je oblika leukemije i srodnih bolesti, za mnoge nema lijeka. Takav oblik dijagnosticiran je i Vlatku. Dosta teško. Najteži je zapravo taj psihički problem kad nešto vam se dogodi što izazove razmišljanje o tome, onda vam je to problem. A inače, pa dosta, ja se trudim biti vesel. Najbitnije je ostati pozitivnog duha. Igor uz početka priče bolest je, kaže nam, donijela i mnogo dobrih stvari. Ožiljak na vratu je tek ostao kao podsjetnik na početak novog života. Živim život punim plućima, svaki dan je vrijedan i jednostavno meni ne igra ulogu da li je kiša, sunca ili ponedjeljak ili petak. Ja sam stvarno sretan jer sam se ustao, tu sam. I pred njim su još mnoge neispisane stranice života. Ne gubim nadu ni glas, jer sve dok dišem ja ću pjevat za vas.